Sad mi je velika čast zvati na pozornicu gosta za večeras. Molim jedan velik pljesak za Marka Tolju. Druge ne primjećuje ni u prolazu, a sebe uvijek pozdravlja u ogledalu. Ja volim samo sebe, svog jedinog sebe. Sve što ti se sviđa, misliš da ismiješ, osjećaje nikada ne kriješ. U životu ništa ne prepuštaš sreći, žena si od akcije i znaš mi reći stavi pravu stvar na pravo mjesto. Brat se oženio za, ja ju zovem Puljanka, uvijek zezam da je Puljanka, ona meni kaže ja sam Puležanka, ja sam žena, ja nisam pekara.